didn't even get to cross. I pozdrav svima ljudi, ovdje je Bambus. Dobrodošli u četvrtu epizodu GTA 5 uređivanja automobila. Danas imamo Porsche 911 ili vam ga Comet u GTA 5. Najprije ćemo popraviti auto. Stavit ću full armor, bodywork da vidimo. Tu imamo uvijek kao sa strane branike, naravno stavit ćemo ih. Što imamo ovdje? Kočnice, stavit ćemo full kočnice. Prednji branik, da, stavit ćemo i najbolji. Full upgrade motora, DualShock exhaust, zašto ne? Šta tu imamo? Trubu neću stavljati, stavit ću kseno svjetlo naravno, pločicu žuto na crnom i sad prelazimo na boju. Stavit ću metalik da ne bude svaki put baš mat, pa da vidimo. U sivo je došao, ali baš je lijepa boja, crvena je isto tako lijepa. Ne znam, možda se vratim na crvena, crvena mi je favorit. Ružičasta ne baš. Šta još imamo? Žuta, zelena, ne, to mi se ništa ne sviđa. Plava, bla bla bla. Ne. Vratit ću se ipak na ovu crvenu. Sad ne znam koju ću. Stavit ću ovu ovdje, to je malo tamnija i ljepša. I sad ću staviti ocijej. To vam se može samo na metalik bojama. Ovo je dobro, mislim da ću staviti žuto, samo da nađem, da vidim kako to izgleda, yellow, race yellow, da, stavit ću to. Izgleda stvarno prelijepo, preljeva se preljepo. Roll cage, naravno, super stvar. Spoiler, ovaj obični spoiler je lijep, ali već je bolje što se mene tiče, ja volim spoilere, to je nešto jako lijepo, pa ću staviti GT Wing. Suspension, znači spustit ću ga do kraja, transmission, najbolji transmission, turbo tuning, naravno. Da vidimo kotači, stavit ću sportski jer je to sportski auto, nije neki super auto, nego baš lijepi sportski. Ovi mršavi su mi lijepi. Da vidim šta ima dalje. Wow, ovi su mi prelijepi, ovo ću staviti, tako je. Stavit ću boju, neću staviti crvenu, bit će previše crvene, da vidim koja je bila u početku. Siva, znači stavit ću crvenu, carbon black, može, lijepo. Custom tires, da dobijemo slova, bulletproof tires i koji ćemo tire smoke staviti, crveni, dobro može. Stakla, da vidim, neću skroz zatamnit, ne, da light, mislim da ću staviti light, dark smoke može. I samo nam je još ostala neonke, su nam ostale, dakle full neon boja. A pošto auto cijeli crveni, stavit ćemo crvene ružiće što baš ne izgleda lijepo. I to bi bilo to, evo auto je gotovo. Izlazimo van. Wow, znači ova ljepotica, ljudi moji, to je pravi auto, pravi Porsche. Ova žuta se savršeno preljeva na ovoj crvenoj, kao što možete vidjeti. Felge savršeno pristaju za auto. Ovaj lijepi spoiler baš dobro izgleda. Evo možete ga vidjeti iz savršenog kuta. Crveni tire smoke i crvene neonke. Sad ćemo vidjeti kak ide. Naravno, auto je odličan. I dobro ljudi, hvala što ste gledali ovaj video. Uspio sam se i razbit. Bacite like, share i subscribe ako vam se svidio. I vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!